live Wednesdays with Leila and Joe. Hi. Everybody say hi. Joe Kaplowitz! It's a day in a movie! Uglavnom, dragi ljudi i dobre volje, dođite nam u nedjelju na Svjetski dan glazbe, slavimo ga od 5 sati u CKT-u. Ako bude kiša, bit ćemo unutra, najvjerojatnije kako se sprema. A ako ipak kojim slučajem ono, osvane sunce i bude lijepo, bit ćemo vani na terasi, bit će krasno. Dođite nam u 5 sati, svira za vas Puhački orkestar Željezničar. Nastupit ću s njima i Darija Korić nastupa isto tako sa orkestrom. Nakon toga imamo Vocal Lab by me. Moji učenici iz CKT-a nastupaju samo za vas. Dalje imamo ovu krasnu jazz školu by Joe Kaplowitz. To je mala škola jazza, oni su se družili kroz koronu i sve ovo vrijeme. Jedva su dočekali da se mogu vidjeti i početi zaista svirati. I tako da ih dođete podržati, oni su u 7 i u 8 vocal showcase sa pregrž divnih pjevača i pjevačica. Dakle, dođite s nama, proslavite Svjetski dan glazbe u nedjelju, 21. lipnja. Proslavit ćemo također i prvi dan ljeta i uživati ćemo u najdužem danu godine. Što više reći, koju poruku poslati? Ti su sve rekli. Ti si to sve rekla. Sve sam rekla. Ima još ko nešto za dodati, neki ton ili... Neki akord.